Ok, kad bi oporba zatražila opoziv Banožića, jel bi vi, odnosno vaša zastupnica, ga branila u Saboru, ili kad kažete da je potpuno podkapacitiran za ministarstvo koje vodi? On nije odgovorio svojoj ulozi, mislim da je njegov način i komunikacija štetna i za njega, ne? A da ne govorim za sve nas druge, ne? Prema tome, vidjet ćemo, ali u paketu sa ukupnim djelovanjem, on to daleko je on od najvažnijeg, ne? Mislim, svaka čast obrani, ne? Ok, to sigurno nije najznačajniji problem ove vlade. Ministarstva u ovoj zemlji, jasno, ja se i s tim slažem. Ja ću vam odmah navesti 10 koje su važnije od ministarstva. Međutim, to se prometnulo u najvidljiviji problem, jer je taj sukob Zašto? Zato jer je Milanoviću to jedna točka na kojoj kontinuirano može otvarati temu vlade. Ne? Nema puno takvih točaka. Bio je jednokratno Vrhovni sud, izbor predsjednika. Nemamo taj sukob na tajnim službama, one su više manje razriješene i dogovoren je kadar koji tamo postoji. U diplomaciji će se tek otvoriti taj sukob, a stalno imamo prisutan sukob na razini vojske, jednostavno zato jer tu imamo dvojno upravljanje ministarstva i vrhovne zapovjednike. I taj problem će biti do kraja mandata. To je točka na kojoj Milanović otvara teme, sve teme. Ali je li Banožić postao i premijer u teretu komunikacije s predsjednikom, jer više doista nije jasno ima li on podršku premijera da sudjeluje u toj polemici ili nešto radi na svoj... Ok, ali onda i Plenković griješi, jer ovo se sad prometnulo u jedan sukob kojem se ne vidi ni kraja, više ni početka, ni mogućnosti suradnje. Odluka premijera, ne? Da. Dok misli, po mom dojmu, naravno, ne? I naše, kao stranke, dok on smatra da je dobro da ministar Banožić bude taj koji će kontinuirano bacati sol na rane Milanoviću, bez obzira koje, bez obzira kakve to štete nanosi svima nama pa i Plenkoviću, on će ga tamo držati. Kad odluči da ne, maknut će ga. Dobro, što se vas tiče i da vas pitam, ako bi ga čim prije. Što se mene tiče, može ići sutra.